Gospodarska zona Zapad, koju neki spominju i prozivaju, a ne znaju pravu stvar. Znači, mi smo formirali izmenom prostornog plana, izmenom GUP-a i PPUB-a, smo formirali zonu na ulazu u Zapad, odnosno pretvorili smo poljoprivredno zemljište u građevinsko zemljište. Ovo je trenutno vlasništvo Republike Hrvatske. Ono što sad radimo, znači zajedno sa državnim odvjetništvom Republike Hrvatske, rješavamo imovinsko-pravne odnose. To je bilo nekad vlasništvo Fika Jasinje. Jedan dio ljudi koji su u ono vrijeme obeštećeni kad im je uzimato to zemljište, nisu rješavali imovinsko-pravne odnose kroz gruntovnicu i ostalo, i sad se to zajedno sa državnim odvjetništvom rješava. Ima par spornih parcela, ali mislim da su oni uskoro biti riješene, i onda idemo prema Vladi Republike Hrvatske da to zemljište dodijeli gradu Slavonskom Brodu. Do sad je svim gradovima u Republici Hrvatskoj su poduzetničke zone poklanjanje, tako da ne vidim razloga da to ne bude i gradu Slavonskom Brodu. Na ovu zonu se nastavlja zona Sibir. Znači onaj dio gdje vidjeli ste zgradu gospodina Čepe što je izgrađena. Ono što je prednost ove zone je da je na samom ulazu u grad Slavonski Brod, da je par sto metara od autoceste, da sad trenutno ovdje ima 90 hektara, to je 900.000 kvadrata, to je negdje skoro kao zona Đure Đakovića, što dovoljno govori koliko je to veliko, ali još što je bitnije, da imamo u rezervi, znači oko imamo prostora još neki stoji nešto hektara koji se mogu pripojiti ovoj zoni, i praktično to bi bila najveća zona u Republici Hrvatskoj. Nedavno ste možda u medijima i slušali priču četiri sjeverozapadne županije koje su govorile o ujedinjenju tih županija i stvaranje zone od 100-150 hektara. Znači, mi to u gradu Slavonskom Brodu na samom ulazu i imamo. Izgradnja inovacijskog inkubatora, InoBrod. Znači, za ovaj projekt imamo građevinsku dozvolu. Ovaj projekt je predviđen u zoni Bjeliš, ima svoju česticu, prošao u ITU mehanizmu i on bi, kad nam ministarstvo dopusti da raspišemo natječaj, treba okrenuti sa gradnjom. Tu bi prostora našlo 20 mladih poduzetnika, 20 inovatora grada Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije. Ovo je još jedan od projekata koji smo planirali, ali rješavamo pitanje imovinsko-pravnih odnosa. Radi se o parceli gdje je trebala biti izgrađena zgrada Ministarstva unutarnjih poslova, znači policijska zgrada u Svačićevoj ulici. Uspjeli smo tada s ministrom Ostojićem dogovoriti da se zgrada granične policije koja je trebala biti građena ovdje, da se prebaci u vojarnu na Elasu. Ta zgrada je izgrađena i krenuli smo postupak vraćanja ovog zemljišta. Ovo je grad Slavonski Brod poklonio Ministarstvu unutarnjih poslova. S obzirom da oni nisu izgradili upravnu zgradu, bilo bi najnormalnije da to zemljište vrate gradu, i bili smo na dobrom putu, ja vjerujem da ćemo to i uspjeti. Onda bi na toj parceli izgradili novi autobus i kolodvor, a s ovim bi vidjeli što ćemo sa starim kolodvorom. Ovdje vidite izgradnja i rekonstrukcija Svačićeve ulice, ono što sam pričao, ne mogu pokazivačem ovim na ekran, znači ovaj dole crveni rotor koji vidite, to je rotor koji je izrađen na ovoj Glogovici. Znači, mi smo tada u dobroj suradnji s Hrvatskim cestama dogovorili, jer bi propala građevinska dozvola da se krene s prvom fazom, tako da smo započeli. Izrađen je ovaj rotor, nastavak ide preko PZC-a, znači ovaj prvi mali kružni tok je, znači kružni tok koji je bio na Olivnoj, ovaj drugi je već postojeći kod Konzuma, a ovdje se ne vidi, ovdje je već izrađen ovaj kružni tok. Gupčeva, Svačićeva. Nastavak bi išao, znači sad radi se projektna dokumentacija, odnosno gotova je građevinska dozvola koja se izdaje u gradu za od Svačićeve, od Gupčeve do Halajka, znači idu dvije sjeverne trake Svačićeve ulice i ide veliki rotor kod autobusnog kolodvora. Natječaj bi uskoro trebao biti raspisan. A ovaj dio, ova dionica, znači produžene Svačićeve, rješavaju imovinsko-pravne odnose, još imaju tri kuće na Olivnoj ulici koje treba isplatiti, i tu bi krenuli radovi. Izgradnja sortirnice otpada i kompostane, znači to smo kandidirali prema Fondu zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Ovdje dole, znači vidite, ovo je naša deponija koju smo gledali s ove strane. Ovdje je pročišćač otpadnih voda sa ovim bazenima i to. A ovaj dio je
asfaltiran je bio, tu su ovaj kontejneri, ovaj, tu bi u blizini toga bi bila nova sortirnica, gdje bi još više smanjili količinu otpada koju treba deponirati na deponiji. A veći dio bi se znači koristio kao korisni otpad. Prvi sportski dječji vrtić. Mi smo ovaj, izgradili, sad vidjeli ste ovaj vrtić na Budajnici, to je treći novi vrtić. Obnavljamo sve ovo vrtiće, ostalo nam je još jedna Ružica koju ćemo kandidirati prema fondovima, a gore smo ovaj, Maslačak u Podvinju kandidirali prema mjeri 7.7.2, znači ruralnog razvoja, jer Podvinje i Brodski Varoš su posebna naselja u gradu Slavonskom Brodu i oni ulaze u tu kategoriju. Tako da smo u Podvinju kandidirali vrtić, 4,5 milijuna kuna i izgradnju nogometnog igrališta NK Podvinja, isto u mjeru 7. Ovo je prvi sportski dječji vrtić, ovo vam je znači dvorana Sokol, za oni koji ne znaju. Znači ovo vam je ulaz, onaj preko puta, ovdje vam je sud. Tu bi bila, znači, dole bi bila sportska dvorana, a gore bi na katu bila, bile tri vrtičke jedinice i sa strane bi bio ovaj, bilo otvoreno igralište. Idemo i ulažemo energetsku ovaj, učinkovitost gradskih i dječjih vrtića, škola, ali isto tako i gradskih ustanova. Ovo je znači Maslačak koji sam spomenuo malo prije, to vam je u Podvinju, znači komplet rekonstrukcija, unutarnje uređenje, vanjsko uređenje i izgradnja jednog velikog dječjeg igrališta na prostoru dvorišta ovog vrtića. Milan Amur škola, koju smo, znači izradili smo projektnu dokumentaciju, predali u Ministarstvo i obrazovanja, ali isto tako i Ministarstvo regionalnog razvoja, gdje se očekuje sad otvaranje norveške darovnice, koja je ove godine neki 105 milijuna eura. Mislim da ne bi smio biti, a to sam rekao i ministrici premijeru, da ne bi smio biti problem da se ovaj, ne odvoji 6 ili 7 milijuna koliko je potrebno za izgradnju, jer projektantska cijena je negdje oko 55 milijuna kuna, znači s PDV-om. To je nekih 6 milijuna eura. Mislim da to ne bi trebalo biti problem za državu, pogotovo što se može raditi kroz dvije godine. I ova škola koja je predviđena, znači u Kažutićevoj ulici, ona bi imala kapacitet 250 učenika u jednoj smjeni. Sad trenutno u školu ide 106 učenika u dvije smjene. Uvođenje jednosmjenske nastave. Znači, mi smo uveli ovaj, produženi boravak u sve škole. Prije smo imali samo u dvije škole, sad imamo u svim našim školama. A cilj naše liste je da u iduće 4 godine sve osnovne škole u gradu Slavonskom Brodu idu u jednu smjenu. Negdje će trebati urediti pojedine prostorije da bi to postigli, negdje će trebati dograditi jednu, dvije učionice, negdje malo više kao na livadi, ali ja sam siguran da mi to u 4 godine možemo graditi. Stanove za mlade, vidjeli ste prvu zgradu, znači natječaj je izabrani izvoditelj radova i za završne ove radove, one bi trebali izgledati ovako, ali mi nastavljamo, znači desno od ove zgrade gdje smo stali, ove, se gradi još jedna ovakva zgrada i u pozadini njih imamo prostor za još dvije. Znači, za početak bi to bile 4 zgrade po 12 stanova. Obećali smo našim umirovljenicima da ćemo u suradnji s Ministarstvom socijalne skrbi, da ćemo krenuti sa izgradnjom doma za stare i nemoćne, iako to nije inače u ingerenciji, nije posao grada. To je u ingerenciji županije i ovaj dom umirovljenika u Štamprevo je vlasništvo Brodsko-posavske županije. Ali s obzirom na liste čekanja ostalog, mislim da ima smisla da se gradi. Novi stadion Maksonije. Prozivali su 2006. godina, nažalost, blokirani od naših političkih oponenata u gradu Slavonskom Brodu, koji su bili toliko u stanju otići do dosjeha za preti čovjeku koji je radio prostorni plan, da se ne donese prostorni plan, da ne možemo izgraditi stadion. U međuvremenu su se neke stvari promijenile u gradu, izgradili smo neke objekte, mi 2006. godine nismo, od sportskih objekata nismo imali ništa. Mi smo u međuvremenu izgradili bazene, mi smo napravili ovaj, i završili dvoranu Vijuš, izgradili smo Stanko Vlanje Dida, izgradili smo Amater, evo vidjeli ste sad i ovaj, Varoš, uredili smo naše klasije, tako da je napravljeno dosta sportskih objekata. Na Jelasu gradimo četvrtu školsku dvoranu, dvodnjelnu školsku dvoranu koja ima kapacitet 300 sjedećih mjesta. Znači, ono što nam je ostalo sportskih objekata je ovaj objekt ovdje koji se sad radi, znači vidio se danas tamo bager,
To je Kaja Karbu klub. Na krovu, na katu će imati tri reda tribina za pomoć igrališta. Ovo je pomoć igralište Marsonije. Ovdje će biti tribina koja će gledat na glavno igralište iza istračnog gola, a u toj tribini će biti tri reda za ovaj pomoć igralište, ovdje igralište za golmane i za limače. Ovo je drugi dio, znači sad projektiramo istočnu tribinu, ovo je ova sjeverna tribina prema Vrazovoj i ovdje ovu tribinu zapadu. Kad se taj dio zatvori, imamo negdje 5-7 tisuća sjedećih mjesta na stadionu, a ovo crno gore što vidite, to je prsten, jer će se paralelno s ovim rad tankeri za dizanje još jedne etaže kruga, odnosno prstena oko stadiona, i onda će kapacitet stadiona biti negdje oko 12 tisuća sjedećih mjesta. NK Podvinje bi trebalo ovako izgledati, znači kandidirano, mjeri 7-7-2, ovako bi trebalo izgledati stadion u Podvinju. Kaja Karbu klub, evo vidite kako on izgleda, znači ovo je prostor za dva naša kluba, dole u ovom dijelu, znači ovo je Save, ovdje je ulaz, u ovom dijelu do vrha je znači teretana 120 kvadratnih metara, dole su kupatila, tuševi i sve što treba. Ovdje su dvije garaže za čamce jednog i drugog kluba, ovo je ovaj plato prema bazenima, gore je ovaj kafić ili prostorija za druženje, okolo je terasa, ovdje se gleda na Savu, a ovdje s druge strane se gleda na pomoć i stadion. A ovo je vizura kad se stadion Marsonije završi do kraja. Ovo je mjesni dom Josip Rimac, znači ovo je dom koji bi se gradio u romskom naselju. Znači on bi imao jednu veliku salu, imao bi manju salu, imao bi prostor, možda nešto kao igraonica ili priprema djece za početak škole i prostorije za udruge. Tamo je već postavljeno ovo dječje igralište koje smo dobili u suradnji sa UNICEF-om. Ovo je prostor u kojem se sad trenutno nalazimo. Ovo je znači nešto što smo kandidirali prema, to je međugranična suradnja sa Republikom Srbijom, mislim da je sa Somborom. Znači ovdje bi gore išla nadogradnja ovoga dijela i ovdje bi bio ovaj natkrov, ovdje bi bio vidikovac gdje bi onda mogli vidjeti cijeli grad, a ovaj podgled je vidite da on ima ovaj dom reflektirajući tako da bi ovaj kupio ovo zelenilo oko samog prostora. Tvrđava Brod. Neki pojedinci su pričali kako se ništa ne događa. Mi smo kandidirali našu tvrđavu. Prošla je u ITU mehanizmu, znači prošla nam je muzej Tamure koji bi trebao biti u ovom dijelu ovdje. Ovo vam je galerija Ružić, znači ovaj dio ovdje. Ovdje je predviđen ovaj sjeverni kavali, znači za multifunkcionalne dvorane, to je i muzej govorne baštine. Ovdje je predviđena izgradnja hotela za koji isto imamo građevinsku dozvolu. Dozvolu imamo za ovaj muzej Tambure, a u pozadini se rade ovaj prostori u kazamatu, znači za muzej industrijske baštine. To je ovaj dio koji smo započeli na otvoreno, znači one lokomotive koje bi trebalo postaviti, tramvaj i valjak. Isto tako uz njega će biti uređen prostor muzeja Domovinskog rata. Kuća Tambure, znači ona je isprojektirana, evo ona bi trebala ovako izgledati. Znači ovo je negdje nastavak i prolaz, ona je ovdje galerija Ružić, ovo je prolaz prema onim kazamatima i ovo je nastavak koje je muzeja Tambure, koji bi površinski bio veći od galerije Ružić. Ova svjetlija zgrada, to bi trebalo biti hotel. Ona je po dimenziji iste dužine kao ova klasična gimnazija, s tim što je 2 metra šira, odnosno ide u dubinu prema ovaj kapeli Svete Ane. Ovo je most koji je završen, ovaj će se dio rušiti, znači on se ruši. Nastavit ćemo samo s hrvatskim vodama da sačuvamo vodu da ostane, s obzirom da imamo dosta ribe u ovaj okopima, imamo patke koje su našle svoje stanje. Unutrašnjost kuće Vrlić, isto u ITU mehanizmu, znači mi smo uredili fasadu, uredili smo krovište i ono sad što ostaje to je unutarnje uređenje od podruma do potkroja koje je izuzetno kvalitetno i dobar prostor i gdje će dosta toga i udruga ostali naći svoj prostor.
Hrvatski dom, uredili smo fasadu, uredili smo krovište, skinuli smo sve ono unutra što je smetalo i što se raspadalo radi vlage i svega. Krenuli smo s uređenjem unutarnjeg prostora podruma koji bi bio jedan centar za djecu, najvjerojatnije za ove udruge koje se bave i djecom s posebnim potrebama, a ovaj gore prostor bi bio uređen kao jedna multifunkcionalna dvorana koja bi u stvari služila za manje kazališne predstave i sve ono što treba. Znači imamo satiričko kazalište, imamo kazalište mladih i mislim da je dobra prilika da za manje predstave da dobijemo poseban prostor. Na Korčuli, evo, ovih dana su završeni radovi oko ograde, oko cijelog našeg odmarališta i ogradili smo posebno igralište da domaći mogu koristiti igralište, a da ne ulaze u naše odmaralište i uredili smo toalete i ono što je bilo potrebno. Imamo namjeru naše odmaralište pretvoriti u kamp da bi lakše mogli ljudi ići, da bi se lakše mogli registrirati preko e-vizitora.